Dragi gledatelji, dobro vam dan i dobrodošli u emisiju Metropola. Nedavno je obilježen svjetski dan lupusa, a što je to lupus, otkrit će nam moja današnja gošća, ona je Marija Bakula, specijalistica reumatologije. Dobro vam dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, rekla sam, nedavno je obilježen svjetski dan lupusa, pa evo, možete li našim gledateljima otkriti što je to lupus? Rado. Sistemski lupus je jedna autoimunosna bolest koja zvuči dosta komplicirano i zapravo riječ je o jednoj jako heterogenoj bolesti koja se može očitovati na jako puno, dakle sa jako puno kliničkih prezentacija. Može zahvatiti bilo koji organ, bilo koje tkivo, može imati blaži ili teži klinički tijek i vrlo često imamo i poteškoća u postavljanju dijagnoze s obzirom da se on zna i ušuljati i prezentacija ide dosta ovako postupno, a koji puta može biti vrlo agresivna bolest koju se odmah prepozna. Evo, pa koji su možda znakovi lupusa? Koji simptomi vama kao specijalistima mogu ukazati na to da neka osoba ima lupus? Pa nama često u ambulantu, dakle, budu upućeni takvi pacijenti na prvi pregled reumatologa. To su najčešće pacijenti kojima se u nekakvim drugim pretragama otkrije poremećaj u krvnoj slici, recimo anemija, trombocitopenija, koji mogu imati probleme sa zglobovima, dakle nekakav artritis. To su pacijenti koji često imaju kožnu sliku bolesti, koji imaju preosjetljivost na sunce, pa se jave nekakve kožne reakcije nakon izlaganja suncu. Mogu to biti i pacijenti koji imaju poteškoće s bubrezima ili sa drugim unutarnjim organima, sa središnjim živčanim sustavom, dakle zaista šaroliko, a onda u sklopu toga, u sklopu obrade i određene laboratorijske pretrage upute nas prema toj dijagnozi. Kažete, nema puno osoba koje boluju u Hrvatskoj od lupusa. Pročitala sam tako na svim mogućim stranicama zapravo koje pričaju o lupusu. Pa koliko je oboljelih u Hrvatskoj od lupusa? Pa po nekoj zadnjoj procjeni u Hrvatskoj imamo između 3 i 3,5 tisuće bolesnika koji boluju od lupusa. To, dakle, nemamo, sad točan broj vam ne znam reći, ali tu negdje oko 3 tisuće je. Rekli ste, nema neke posebne znakove, simptome. Očituje se u krvnoj slici. Pa kako se osobe osjećaju kad dolaze k vama? Što vam kažu? Koji su njihovi znakovi ili neki simptomi? Kažete, kožne neke reakcije na sunce. Ali primjećuju li ljudi da možda nose u sebi takvu jednu bolest? Pa to su pacijenti koji se prvenstveno kada bolest počinje osjećaju loše. Oni se mogu primjerice osjećati kao da imaju gripu. Dakle, osjećaju se slabo, malaksalo, mogu imati temperature koje nije jasno zapravo otkud su. Dakle, nisu povezane sa nekim infektivnim, dakle, zbivanjem. To su pacijenti koji mogu imati bolne zglobove, zakočenost ujutro. Općenito, dakle, jedno opće loše stanje koje onda traje tjednima, mjesecima radi kojeg se prvo javi liječnik opće prakse i onda dolaze koji puta već sa određenim obilježjima lupusa, recimo leptirasti osip na licu je nešto što je obilježje lupusa ili neke druge kožne promjene koje su karakteristične za lupus, po kojima je zapravo i lupus dobio svoje ime. A onda je na nama, naravno, da ih uputimo na ove druge laboratorijske pretrage koje će nam ukazati na dijagnozu. Jeste li vi kome dijagnosticirali lupus? Evo, rekli ste 3-3,5 tisuće ljudi u Hrvatskoj boluje od njega. To je zapravo mali broj, možemo ju nazvati rijetkom bolesti, ali jeste li se vi kad susreli s lupusom? Naravno da jesam sa lupusom, s obzirom da radim, dakle, u specijaliziranoj ustanovi i da sam, dakle, reumatolog, onda mi dolaze u ambulantu i pacijenti kojima se onda postavi dijagnoza lupusa, ali nam i na odjel kroz hitnu službu koji puta budu hospitalizirani pacijenti koji zbog malo, dakle, težih problema i kliničkih manifestacija, dakle, se javljaju u hitnu službu i onda, dakle, dolaze k nama. Tako da, da, je, dakle, lupus je rijetka bolest, svakako, jel? 3000 nije veliki broj. Međutim, dakle, u našem centru, s obzirom da smo mi referentni centar, se onda takvi bolesnici sakupljaju. Tko oboljeva od lupusa? Puno češće žene, i to žene generativne dobi, dakle negdje recimo u trećem desetljeću života, statistički, dakle, 9 puta češće lupus se javlja u žena nego u muškaraca. Kada govorimo o samom lupusu, kakvo je liječenje? Kako se živi s njim?
Sa lupusom se danas srećom može dobro živjeti, dakle kvaliteta života može biti održana. Naravno sve ovisi, s obzirom da je riječ o tako heterogenoj bolesti, o kliničkoj prezentaciji. Međutim, danas imamo lijekove koje, ako ih uvedemo na vrijeme, a srećom dakle i dijagnosticiranje je sada sve brže i bolje, možemo dakle sa tom terapijom održati kvalitetu života. To su glukokortikoidi, koje se obično daje na početku bolesti dok čekamo zapravo da se taj autoimunosni proces smiri, uvodimo paralelno s time i druge temeljne antireumatike, antimalarike ili drugu imunosupresivnu terapiju koja je žešća, dakle, ovisno o prezentaciji zahvaćenosti organa. Ali može se dakle i kvalitetno i normalno živjeti sa lupusom. Rekli ste da lupus pogađa žene starije životne dobi. No, Generativne. Treće desetljeće. Okay. A kada pričamo o njemu, rekli ste da muškarci manje oboljevaju. Mm. Pa danas zapravo možemo reći da taj lupus se više manifestira kod žena, ali kada govorimo o ženama, je li one generalno imaju više nekih reumatskih bolesti nego muškarci? Gledajući statistiku, u dosta dakle autoimunosnih bolesti su žene više zastupljene, dakle češće oboljevaju, dakle ne samo u lupusu nego i u drugim autoimunosnim bolestima. Što se tiče upalnih reumatskih bolesti, koje su isto tako dakle sistemske autoimunosne bolesti, je ta zastupljenost malo, dakle, omjer je malo manji, dakle, žene naspram muškaraca, ali i dalje, dakle, je, reklo bi se da su žene ipak češće pogođene autoimunosnim bolestima. A kako se lupus dobije? Je li on nasljedan? Da, ili? Nije. Lupus nije nasljedna bolest. Za lupus pacijent treba imati nekakvu genetsku predispoziciju i onda se mora dogoditi takozvani trigger faktor, dakle nekakav okidač, nekakav čimbenik koji će potaknuti bolest da se razvije i da taj autoimunosni sustav zapravo, to jest imunosni sustav krene u autoimunost. Vrlo često se izlaganje suncu spominje kao rizični čimbenik, dakle izlaganje zapravo ultraljubičastim zrakama koje onda potaknu dakle razvoj bolesti, prvenstveno dakle na koži, ali onda nastane jedna kaskada, proces koji se onda dalje, dakle ti imunokompleksi koji se stvaraju se počnu odlagati u drugim organima i tkivima. Često budu nekakve infekcije, dakle malo možda jače upale, ali nakon gripe, nakon covida, nakon nekih drugih infekcija se može dogoditi isto, dakle aktivacija ili reaktivacija u onih koji već imaju dijagnosticiranu bolest. Jesu li oboljeli od lupusa možda podložni nekim drugim bolestima? Naprimjer, možda njih jače pogodi gripa, jače ih pogodi prehlada ili jednako možda kao i nas koje nemamo lupus? U principu ono što pacijenta čini podložnijim je terapija, jer ti su pacijenti na imunosupresivnoj terapiji koju trebaju redovito uzimati da bi se održala remisija bolesti. I uslijed te imunosupresivne terapije, naravno da je onda imunosni sustav cijeli, dakle, suprimiran i da će pacijent možda se brže ili lakše razboliti od neke zarazne bolesti, ili to svakako. Da. Kažete uzimanje terapije. Mm-hmm. Zapravo bitna je ta komunikacija s liječnikom i slušanje uputa vas, specijalista i liječnika. Terapija se uzima cijeli život. Znamo da nekako nismo revni u tome da svaki dan dođemo i popijemo tabletu, ponekad i zaboravimo, ponekad se nasjetimo, ali koliko je zapravo važna ta komunikacija između pacijenta i liječnika i kontinuiranog uzimanja terapije? Iznimno je važna. Dakle, kad govorimo o lupusu, to je jedan od glavnih izazova zapravo u liječenju te bolesti. Prvo, dakle, imate mladu osobu pred sobom, pacijenta koji obično je bio zdrav i sad se treba naviknuti da ima jednu bolest koju ima doživotno. Ta bolest može biti u remisiji, nadamo se da ćemo ju držati u remisiji terapijom koju uzima, međutim, vrlo je važno zbog toga redovito posjećivati, dakle, ići na kontrole reumatologu. To je ako je bolest mirna minimalno jednom godišnje, ali u principu svakih 6 mjeseci bi nam pacijent trebao doći na kontrolu. Treba zapravo s pacijentom u komunikaciji uspostaviti zapravo taj jedan odnos povjerenja gdje pacijent, dakle, sad mora se priviknuti da uzima, kao što ste rekli, svaki dan tabletu, jel? I te tablete isto kada oni pročitaju i nuspojave tih lijekova, naravno da se preplaše, treba ih uvjeriti da se s tim nuspojavama isto može
možemo nositi, jel? Ovaj, a da je važno da se lijek uzima redovito, da se bolest ne reaktivira, jel? Da se zapravo što brže uđe u remisiju. Koji puta je čak moguće, ako je bolest takvog karaktera, ovaj, ima takav tijek da je, dakle, u dugotrajnoj remisiji, čak je moguće da bude neko vrijeme bez terapije pacijenta. Ali naravno, uvijek uz rizik da će se možda bolest opet pojaviti. Pričamo o uzimanju terapije cijelo vrijeme, znači lupus je neizlječiva bolest. Tako je, neizlječiva je, ali se s njom može živjeti. Danas, ko što sam rekla, se može živjeti bolje nego prije, jer imamo, dakle, lijekove na izbor kojima možemo dobro bolest kontrolirati. Ono na što uvijek treba misliti je da i nakon određenog vremena, 10 godina, i ti lijekovi imaju svoj učinak, jel, štetni, i teret bolesti je takav da se nakupljaju ta oštećenja s vremenom, ali s njima se isto onda hvatamo u koštac kad se to dođe vrijeme. Je li smanjena kvaliteta života, svakodnevnog života osobama koje boli od lupusa? Možemo li reći da su u nečemu ograničeni? Voljela bih reći da nije. I u principu nadamo se, dakle, da zapravo i nije u većini slučajeva, ali naravno da postoje pacijenti koji imaju teži oblik bolesti. Kvaliteta života već utoliko što se nosi pacijent s teretom da ima jednu kroničnu bolest, jel, koja, dakle, svakako utječe na psihu bolesnika. Mnogi se odluče, ne znam, za promjenu posla, stila života, jel, ali onda im to možda kasnije donese i dobro, jel, i kvalitetnije poslije žive. Samo oštećenja, dakle, u sklopu bolesti koja mogu biti značajna, dakle, na mozgu, bubregu, plućima, srcu, jel, svakako da mogu narušiti značajno kvalitetu života u nekih. Ali u dobrom dijelu slučajeva ipak je riječ o jednoj srednje, dakle, aktivnoj bolesti, čiju zapravo aktivnost je u dobroj kontroli i koju mogu normalno, dakle, obavljati sve što si zamisle. Uvijek se nekako spominje dobra komunikacija između liječnika i pacijenta. Znamo da liječnici opće medicine zapravo su prva ruka svima nama i zapravo oni bi trebali biti ti koji bi uputiti trebali osobu vama, specijalistima, kako bi vi što prije otkrili da osoba boluje od lupusa ili bilo koje druge reumatske bolesti, kako bi što prije počelo liječenje, baš da ne bi došlo do ovih posljedica koje ste sada naveli, oštećenja pojedinih organa, jer tada je zapravo život puno, puno teži. Kada govorimo o samoj bolesti, kolika je bitna pravovremena zapravo reakcija, intervencija? Vrlo je važna. Posebno ako, dakle, govorimo o ovim težim očitovanjima, ali u principu to i funkcionira, jer ako se radi o bolesti koja je tako agresivna, dakle, da, recimo, ošteti bubreg, jel, da dođe do simptoma, dakle, oštećenja bubrega, onda pacijent vrlo brzo dođe, ako ništa drugo, na hitnu službu i dalje se dijagnosticira bolest. Ali edukacija je svakako bitna i, dakle, trudimo se što više kroz, dakle, različite seminare, dakle, i akcije sa naše strane i sa strane, dakle, Hrvatskog reumatološkog društva i u našem zavodu isto tako, jel, educirati i opću praksu, jel, i širu medicinsku populaciju zapravo u prepoznavanju, pravovremenom prepoznavanju, dakle, znakova sistemskog lupusa. Baš zato je obilježen zapravo Svjetski dan lupusa, kako bi podigli svijest građana i svih nas o važnosti na neki način ranog dijagnosticiranja, ali i naučili ljude kako živjeti sa tom bolesti. Tako je. 10. svibnja je Svjetski dan lupusa. Prošli tjedan smo ga obilježili. Mi, dakle, na razini našeg Hrvatskog reumatološkog društva imamo webinare koje onda, dakle, sad 3. godina za redom je bila da smo to na taj način obilježili. Ja čujem i od bolesnika da ga isto obilježavaju preko svojih Facebook grupa i udruga, isto se onda okupe i o tome se razgovaraju. Dosta je važno zapravo reći da smo mi reumatolozi još uvijek u deficitu, jel? Da nas fali. Danas u Hrvatskoj imamo otprilike 75 reumatologa, a po nekoj procjeni za, dakle, naše stanovništvo bi trebalo biti duplo više, otprilike 150. Tako da je važno i to da bi zapravo broj specijalizacija trebao biti nešto veći, jel? Da se može pokriti cijela Hrvatska.
Zašto je važno potaknuti svijest u građanima da postoji lupus, da je lupus bolest koja postoji, među nama je, možda ne znamo da je nosimo u sebi, ali bitni su možda preventivni pregledi, liječnici to uvijek napominju, preventivni pregledi, pa na neki način vađenje krvi, barem u nekim periodima života, da se vidi kako je naše unutarnje stanje, makar se mi ovako osjećamo super i dobro, ali zašto je bitno možda kontinuirano odlaziti na preglede kako bi se bolest uhvatila na vrijeme? Pa bitno je zato jer lupus se može šuljati neko vrijeme podmuklo, jel, da čovjek nije toga svjestan možda onda, dakle, nastanu neka oštećenja koja će barem teško biti popravljiva, ako ne i nepopravljiva. Jedna obična krvna slika, dakle, koju zapravo ne treba raditi češće od jednom godišnje, a naravno ako se pacijent ili, dakle, čovjek osjeća loše, onda će napraviti i ranije, već može ukazati na neke probleme. I definitivno trebali bi podsjećati svijest u građanima da odlaze na takve preglede i da zapravo razne bolesti su među nama, ali da mi njih zapravo nismo ni svjesni. A kada govorimo o reumatskim bolestima, koje su možda najčešće reumatske bolesti u Hrvatskoj ili u svijetu? Svakako najčešće bi bio reumatoidni artritis, dakle, kao primjer jedne upalne reumatske bolesti, jel, koja zahvaća najveći broj populacije kad govorimo o sistemskim, dakle, to jest upalnim reumatskim bolestima. Nakon toga seronegativ spondiloartropatije, dakle, zapravo to su ove bolesti koje su više izražene, dakle, sa zahvaćenim zglobova, iako su i to sistemske bolesti koje zahvaćaju cijeli organizam. Ali reumatoidni artritis bi bio, recimo, jedan primjer najčešće. Kako se reumatoidni artritis zapravo očitava? Kako se on manifestira? Što je ljudima da dođu možda do vas, kako bi dijagnosticirali tu bolest? To je u prvu ruku oticanje zglobova, najčešće, dakle, malih zglobova, simetrično šaka, stopala, koje ne prolazi, dakle, svako u jednom periodu života može imati poteškoća sa zglobovima, možda nakon neke fizičke aktivnosti ili ima možda osteoartritis, dakle, degenerativnu bolest zglobova, ali, dakle, jedno oticanje koje, dakle, postupno, dakle, progredira, koje se ne oporavlja uz primjenu nesteroidnih antireumatika, koje je, dakle, ide uz jednu jutarnju zakočenost ili zakočenost nakon duljeg mirovanja koja traje dulje od pola sata, dakle, gdje se pacijent teško pokreće, teško razgiba, koje može biti, dakle, povezano sa febrilitetima, nekakvim subfebrilitetima, dakle, nekakvim temperaturama koje ne moraju biti suviše visoke u večernjim satima, osjećajem općeg umora, opet jednim osjećajem, dakle, umora, nemoći, lošeg općeg stanja, ali, dakle, prvenstveno sa zahvaćanjem zglobova. Spomenuli ste, više nekako oboljevaju žene u nekom većem postotku. A u kojoj dobi oboljevaju općenito ljudi od reumatskih bolesti? Od upalnih reumatskih bolesti, dakle, isto malo ovisi o čemu govorimo. Ako govorimo o reumatoidnom artritisu, onda bi to bilo nešto kasnije nego sistemski lupus, dakle, od 4. desetljeća života, 5., dakle, tako. Ove druge, pak, seronegativne spondiloartropatije, dakle, koje tu spada ono što najviše populacija zna kao ankilozantni spondilitis, to je aksijalni spondiloartritis, i druge, dakle, psorijatični artritis, to već bude, dakle, ranije opet tu, pa kod, recimo, aksijalnog spondiloartritisa čak nešto češće i muškarci oboljevaju, ali tu smo negdje po statistici podjednako, tako da zapravo, evo, te seronegativne, opet nešto, dakle, u ranije životne dobi psorijatični artritis povezan sa psorijazom, 30% pacijenata koji boluju od psorijaze će razviti psorijatični artritis. Jesu li to izlječive bolesti? Ništa od toga, nažalost, nije izlječivo, ali je, dakle, zalječivo, to jest može se držati u remisiji ako se, dakle, dobro pogodi terapija i ako se, dakle, pravovremeno započne s terapijom u smislu da se spriječe ona trajna oštećenja koja mogu nastati u sklopu bolesti, u reumatoidnom artritisu, erozije, kostiju, i trajni deformiteti u ankilozu, to jest aksijalnom spondiloartritisu, ankiloza u području kralježnice, jel, to su sve promjene koje su ireverzibilne, ali danas, srećom, dakle, možemo započeti s terapijom na vrijeme i to spriječiti. Kako se te bolesti otkrivaju? Je li ih teško otkriti ili su možda vidljive onako vama, zapravo specijalistima?
U principu nije teško ih dijagnosticirati, dakle postoje određena pravila, protokoli po kojima dakle se dijagnoza postavlja, prvenstveno dakle klinička slika, tegobe koje traju dulje od 3 mjeseca, tegobe koje su karakteristične za tu bolest, radiološke pretrage, laboratorijske pretrage i mi vrlo brzo možemo doći do dijagnoze, vrlo brzo odmah i krenuti s terapijom. Što biste rekli, kakav je život osoba koja boluje od reumatskih bolesti? Pa svakako opterećen dijagnozom, ali danas isto tako uz terapiju mogu kvalitetno živjeti i normalno dakle baviti se i sportom i obavljati dakle sve što si sami zacrtaju da žele. Naravno, kada bolest je u nekakvom svom relapsu, dakle fazi aktivnosti, onda su u tome ograničeni. Bitno je da se tada pravovremeno dakle onda reagira i da se pojača terapija, pojača doza lijeka, isto su tu glukokortikoidi, svi pacijenti naravno zaziru od primjene steroida, razmišljaju o nus pojavama, o tome što dakle, pa, takav jedan steroid kad se dulje vrijeme uzima dakle, može učiniti da se debljaju, dakle, promjene na koži, problemi sa tlakom, sa tolerancijom glukoze i tak. Međutim, dakle, i tome se sve doskače, rješava se u hodu i u jednoj fazi dakle, dobro kontrolirane mirne bolesti sa minimalnom dakle, terapijom koliko već treba biti, pacijent opet normalno živi. Evo i što biste za kraj možda poručili našim gledateljima, kada posjetiti reumatologa, koji znakovi su možda ti prvi koji nas odvedu reumatologu i onima koji su možda oboljeli od nekih reumatskih bolesti, kako nastaviti normalno živjeti onako kako bi se reklo punim plućima? Što se tiče kada posjetiti reumatologa, to je nešto što bi zapravo liječnik opće prakse trebao odrediti. Dakle, pacijenti koji imaju problema sa zglobovima ili problema sa drugim, dakle, organskim sustavima, sa nekakvim simptomima koji su neobični i upućuju na eventualno dakle, razvoj autoimunosne bolesti, se javljaju dakle, prvo opće praksi koja ih onda, ako nađe zaista indikaciju, uputi reumatologu. A što se tiče poruke kako živjeti sa autoimunosnim bolestima, redovito dakle održavati kontrole kod reumatologa, redovito uzimati terapiju. Ukoliko postoji bilo kakva dilema u vezi terapije, molimo pacijente da ju ne ukidaju sami, već da se u savjetu, dakle u dogovoru s reumatologom dogovore za nekakvu možda alternativu ako postoji ili nešto što će biti dobro za kontrolu bolesti, jer u svakom slučaju bez terapije teško će bolest biti kontrolirana, a punim plućima će moći živjeti apsolutno, dakle, ako se pridržavaju dogovora i redovito uzimaju terapiju. Evo, hvala vam puno na ovom kratkom razgovoru. Hvala vam što ste bili i moja gošća. Želim vam puno sreće u daljnjem radu. Evo, hvala još jedan put. Hvala vama na pozivu. A hvala i vama, dragi gledatelji. Do sljedećeg susreta. Srdačan pozdrav.